kampanji, ili onda ovo upozorenje? Je, u kampanji sam, da, naravno. Je li onda upozorenje u samog suda u prazno zapravo? Je, je, meni je u prazno. Apsolutno je u prazno. Ja sam predsjednik Hrvatske republike. Izabran voljom građana, oni su tamo instalirani kao kuhinski elementi koji su počeli truliti. To je razlika, dakle, ja sam tu i nema zezanja, ja sam politička osoba. Ako može Kolinda Grabar Kitarović se klatit kao onoj Matošovoj pjesmi po skupovima HDZ-a kao već prisegnuta predsjednica, onda mogu valjda i ja ovo. Ja mislim da je to fair pogodba. I inače, apropo sudjelovanja u kampanji, ajde da razlovimo sad ovo na proste faktore. Dakle, postaneš predsjednik na leđima i na blagajni stranke i stranaka. Recimo ona. Ja sam bio premijer, ja sam trebao odrješenje pred ljudima da mi oproste moje grijehe i da onda još dobijem izbore. I onda harangiraš kroz stranku i onda u jednom trenutku prestaješ biti član stranke i puj pike ne vrijedi, sve se briše. Onda 5 godina kasnije ideš opet u kampanju, recimo Kolinda. Opet su tu milijuni eura, ne kuna, stranačkog novca, stranački skupovi po kojima se normalno, neću reći vucaraš, ali bili smo u svakakvom stanju. To je, dakle, u kampanji se smije sve, jel tako? Predsjednica opet može postati HDZ-ovka i ići po stranačkim skupovima po kojima je išla nakon što je položila prisegu. Bez stida. Ja to nisam radio, ne samo da nisam, nego nisam ni glasao za SDP. Ni na jednom od izbora koji su bili do sada. Sad hoću. I pozivat ću ljude da glasaju za tu listu, jer sam, to će biti najjača lista, i ja ću pokušati i uspjet ću okupiti većinu. A onda će oni koji su sad u razdraganom raspoloženju, u rušenja HDZ-a, valjda sjesti razgovarati. Pa će reći, ne valjaš, korumpiran si, ne znaš, nemaš iskustva, sluđeni si ideolog. Neće tu biti puno ideologije, jer za nju nema mjesta. Politika je ideologija, ali će se morati raditi posao. Recimo, zaustaviti upropaštavanje umirovljenika, čija prosječna plaća ne samo da je manja prosječna mirovina u odnosu na prosječnu plaću, nego je u konstantnom padu, bit će još niža i drugo kupovna moć je nikakva. Pa onaj ko mogao kupiti 700 litara dizela prije 2 godine sa plaćom, sad može kupiti 500. Sve ono što je osnovno i što je običnom čovjeku potrebno i na što troši većinu prihoda, to je postalo skupo, a plaće nisu dovoljno narasle. Ne živimo mi više u 2011. kad nije bilo inflacije. Mi živimo u vremenu kad ljudi trče u dućane i gledaju kako stvari poskupljuju. Onaj koji ima plaću 5000 eura, to je lijepo. Onaj koji ima 800 eura, a većina ljudi u Hrvatskoj radi za dakle, postoji medijalna plaća. To je plaća koju prima 50% ljudi, a 50% prima više, to je sredina. 65% ljudi u Hrvatskoj radi za plaću koja je niža od prosječne. To su dosta jednostavne brojke. To uopće nije dobro. Dakle, to stanje uopće nije dobro.